Dobrodošli ljudi u moj drugi trening ove godine, odrađen 9.1. To je bio trening Full Body 2. Za zagrijavanje uvijek imam traku koju držim na uzbrdici od 10 stupnjeva, te je brzina 6 km na sat i koncentracija je na listovima. Zatim prelazim na rolanje leđa i loža na ovom roleru na prostirki. Nakon toga uvijek odradim, ako je neki leg day ili full body, i stezanje piriformisa. Zauzmem ovu poziciju 60 sekundi po nozi, te je to zadnje od zagrijavanja, pa krećem dalje. Prva vježba kojom započinjem trening je Arnold Press. Odradim 3 serije po 8 ponavljanja na RP7. Ovo je drugi trening prvog tjedna u bloku, stoga još uvijek ne pretjerujem i ne podižem kilažu, ovo je odrađeno sa 32 kile. Druga vježba u ovom treningu je deadlift. Zagrijavanje deadlifta volim odraditi na ovaj način, gdje uzmem olimpijsku šipku i stavim 60 kila, zatim pokušam maksimalno savit kralježnicu koliko ide, a da mi noge ostanu ravne, i sa tih 60 kila se zatim vraćam u početni uspravan položaj. U principu ideja ovog pokreta je da se erektori u potpunosti istegnu i vrate nazad u početnu poziciju. Nakon varijacije savijanja odradim par komada gdje su mi leđa ravna i želim što više ložu aktivirati, i zatim par normalnih. Nakon kratkog časkanja idem odraditi seriju sa 100 kila, to je također zagrijavanje i to je druga serija po redu, znači prvo je bilo 60, sada je 100. Forma je normalna kao što će biti i u ostatku serije deadlifta i odradim 3 do 8 ponavljanja. Nakon stotke dolazi 140, isto odradim nekih 3 do 4 ponavljanja. Nakon 140 kila dolazi 180. To je ujedno i prva radna serija u ovom treningu i to će biti na 5 ponavljanja odrađeno, 3 serije, znači 3 puta 5 sa 180 kila. Kako će dalje videi biti snimani i kilaže rast, tako će se i forma mijenjati. Ovdje odradim double overhand grip, gdje su obje ruke, to jest oba dlana, okrenuti prema meni, što je u powerliftingu najteži grip izvest, ali želim malo izvježbati podlaktice. Kilaža još ne raste jer je i dalje taj prvi tjedan i malo sam bio prehlađen, to jest nešto sam kašljuca bez veze zadnjih tjedan i pol. Valjda se ovo čuje, izgleda ok na kameri, ne znam, vidim odavde. Uglavnom, danas će deadlift morat stati na 180 kila. Ovo mi je drugi trening ove godine, 2024. Cijeli prošli tjedan sam imao neku, doduše i danas i jučer sam imao, kao neki kašalj koji me muči. Već sam jučer probao snimat video, ali ispo nekak vrlo mrvičast, to jest jako loša je bila kvaliteta videa na kraju, pa sam odlučio danas snimiti iz početka. Uglavnom, ideja videa je, pokušat ću jednom tjedno napraviti neki video, ovisi koji je trening po redu, ne mora nužno biti svaki put isti, neki progres forme i dizanja utega, snage i izgleda generalno kao mišićne hipertrofije, zato što često prođe neki duži period dobrih treninga, misliš si da nisi baš napredovo, onda ako nemaš stare slike ne možeš usporediti, ako imaš stare slike ili videe vidiš koliko si zapravo napredovo i puno ti je draže nastaviti trenirati, jer nekak iz svakodnevice kako se vidiš ne zamijetiš toliko neki napredak. Eto, pa ćemo probati nasnimiti što redovnije iz tjedna u tjedan, nadam se. I evo nas na zadnjoj seriji petica za ovaj trening i za ovaj tjedan, isto 180 kao što sam i najavio. A tu zvuka nema od nabijanja, to jer sam snimao svojim malim mikrofonom prijenosnim i zaboravio sam ga uključiti da se uopće išta od zvuka prenosi, tako da je ovaj video u tišini. Zatim nam slijedi veslanje u pretklonu sa bučicom. Ovu vježbu nisam radio iskreno sigurno 3 godine, ako ne i duže.
Uglavnom, ruka po ruka se odradi, volim ovaj princip imat gdje mi je glava također naslonjena na ruku, to jest na naslon, nekako sam cijeli stabilniji. I naravno, noga s kojom radim mora biti iza kako bi bilo mjesta za tu ruku i tu bučicu. I zatim istu stvar odradim i za lijevu ruku, 3 serije za svaku stranu. Ovo je bio taj dio onog prošlog videa isto gdje nema zvuka, uglavnom ovaj mikrofon što držim nisam uključio u receiver tak da zvuka nema, a htio sam reći da sam bio uspuhan čisto jer sam seriju bio tamo odradio, da ne mislite da imam kao Sam Sulek neke probleme. Vježba koja slijedi je meni jedan od favorita trenutno za gornja prsa, uglavnom klupica podignuta na 30 stupnjeva i sajle su ovdje sa svake strane. Razvlačenje do završne gornje pozicije, 3 serije po 12 ponavljanja. RP je nekih 7 do 8, kažem i dalje je kilaža prilagođena jer se oporavlja. Odlična izolacijska vježba za zadnje rame koju prakticiramo zadnje vrijeme je ovo razvlačenje na sajlama. U principu jedino što me ovdje smeta je što nemam nikakav chest support pa si mogu malo pomoć cimanjem tijela u iza i prema dolje, no sve u svemu odlično mi pogađa zadnje rame, pogotovo ako sam taj trening već radio neku kompleksnu vježbu za leđa. Ovdje su odrađene dvije petnaestice iz razloga što je iduća vježba također za ramena. Evo nas na zadnjoj vježbi ovog treninga, to je ležeće lateralno odručenje, također dvije serije po 15 ponavljanja. Ovo je nešto što mi je pokazao Filip Matijević i stvarno je genijalna vježba, pogotovo kada se sajle stave u cross, to jest kao što vidite dolje u desnom kutu, one se križaju na dnu. Ovdje je bio jedan brzinski form check, čisto da vidim koja je startna pozicija kako bi kasnije mogao pratiti progres. Ništa specijalno, malo od naprijed double biceps i malo flex od iza, to jest s leđa. I za kraj braća Palić, naravno steak.